moj, dida moj. Još si uvijek kvita rumeni, kad ulevat tvoje ljubavi, od vina ja ću se otrizniti. Bogo mi amor, sjeti me se, misli na me, evo misli, ovo te čeka ljubavi. Pederu! Začulo se iz njenih usta po prvi put kada je odlučila prevariti svoga muža Miguela sa njegovim najboljim prijateljem Pedrom. Pogledajte u sljedećoj epizodi, pa zar je dotle došlo Dolores. Danas mi se vraća muž sa putovanja. Evo ti se vraća! Dolores! Vidim da si vježbala. Jesam ljubavi. Za mene. Donio sam ti ovo iz Hrvatske. Ajme divno. Iz Hrvatske. Hajmo. Ajmo. I tad je počela katastrofa. Kurvo, rađa ti se pucana! Srcovana pucana! Drago šporka, drago piro! Doktore! Uvijek se znalo tko pije, a tko plaća. Ovo su teške situacije. Šta da učinim? Uskoro ću roditi, a ne znam ko je muž. Znam ko je muž, ali ne znam ko je otac djeteta. Ah, tužne li sudbine? A još tužnija će biti. Dolores, Dolores. Koga li će odabrati didina miljenica, Pedra, zavodnika, šarmera, čovjeka sa šeširom ili Miguela, svog zakonitog muža, radišnog prokletnika. Dida. Ne smiješ dite ubiti, nego kod kinologa i znači i nemoj dite pobati, nego ganja čije dite. Hvala ti, Dida. I ne smiješ praviti paniku. Ne, I ali Dida, malo me strah. Zato što se moraš Dolores na kraju ubiti. Zašto bi se ubila, Dida? Zato što dite roditi. Ne smije se nervirati jer dite mora se krtenasto roditi. Nenormalno. Zašto bi rodila nenormalno dite? Zato što se ne smiješ nervirati. O, Dida. Ne smiješ dati muškarcima da ti dirao sice. Ali Dida, ko je muškarac? Ko je otac ovog djeteta? Svak pipa dite se više ne zna pobaci dite, ovdje je doktor ko njega idi. Ali Dida, kako će on to otkriti? Čije je dite? Otkrić, on je doktor ginekolo, otiče krvnu grupu, on je doktor za to specijalista. A koja je moja krvna grupa? To ti, Dida, trebaš znat. A slovo B. Slovo B. Čula sam da vi imate odgovor na moje pitanje. Kako otkriti tko je otac ovog djeteta što nosim u sebi? Pomozite mi, doktore, molim vas. Dolores, to nije teško pitanje. Recite mi, doktore, onda, molim vas. Po položaju vašeg trbuha. Da. Ja jasno vidim čije je dijete. Čije, doktore? Dijete je od... Munda je otac. Pa nije valjda Edmundo, odani butler ili izdajnik Juda.
Znaš zašto te zovem? Reci. Čudan sam mislio. Moram s nekim to podijeliti. Podijeli sa mnom, Miguel. Slušaj, sve ću ti ispričati što sam sinoć sanjao. Probudio sam se u znoju. Čudan je to bio san. Mora da nešto govori. Ti ćeš mi znati pomoći i reći što to znači. Što mi to moja podsvijest govori? I eto, jesam ti sad sve rekao.